nedavno trodnevno izvanredno zasjedanje hrvatskog sabora s temama o plinskoj aferi i štrajku službenika u pravosuđu nepravedno su ističe grmoja u drugom planu ostavili ogromne materijalne štete ljudske žrtve koje su pretrpljene na istoku hrvatske od nevremena neovisno o tome što je sabor govorio dvije važne teme treba jasno reći da smo svi zakazali i hrvatski sabor i mediji i cjelokupna država nevjerojatno je da naslovnice medija, nevjerojatno je da govori saborski zastupnika, su vrlo malo prostora posvetili ovom što se događalo u Slavoniji. To nije dakle, samo odgovornost vlade, nego cjelokupne države, ali i javnosti. Grmo je prvo kritiku uputio ministru obrani. Nakon tri dana je tek aktivirana vojska. To, tu je definitivno zakazao i ministar Banožić i to po našem mišljenju nedovoljno vojske i to samo na javnim infrastrukturnim nekakvim objektima, na cestama, čistili su se parkovi, a našim ljudima u Slavoniji, prvenstveno umirovljenicima nije se dovoljno pomoglo, jasno je da oni sami ne mogu pokrivati svoje krovove, majstora nema dovoljno i tu je trebalo aktivirati puno više vojske i puno, puno ranije. Dakle, ljudi nisu mogli sami pokrivati svoje krovove. To su radili DVD-ovi, lokalne zajednice, koliko su mogle vatrogasci, ali to je bilo nedovoljno. Među državnim institucijama zakazala je, kažu Grmoja, i hrvatska elektroprivreda. Mislim da će danas biti, takve su barem najave, sedmi dan od kako je u nekim dijelovima Slavonije nestalo struje, tek danas će sedmi dan od uh, prve te, te oluje dobiti struju, dakle što je apsolutno nedopustivo. Uh, tu je odgovornost hepa naravno malo je uh, djelatnika, ali je trebalo naći načina kako prije, prije reagirati. Dakle, ovo je kritika i državnoj vlasti, ali i cjelokupnoj državi koja je Slavoniju zaboravila to se ne smije događati slavonija je previše dala a, za hrvatsku znamo koliko je ljudi otišlo iz slavonije i ne smije se dogoditi dakle da uslijed ovakvih nepogoda još veći broj ljudi odluči napustiti ovaj dio hrvatske pod predsjednik Mosta osvrnio se i na rastući problem širenja afričke svinske kuge, za koju kaže kako se mogla puno ranije prevenirati i konkretno djelovati. Od prvog mjeseca nju imamo u Bosni i Hercegovini i trebalo se puno bolje za to pripremati. Je li to u smislu nekakvih barijera da zaustavimo širenje većih kontrola na granici toga nije bilo i sada kada se svinska kuga dogodila, onda se ide u nekakav pot pristup gdje se ide u eutanaziju u Vukovarsko-Srijemskoj županiji svi svinja gdje imamo prvu i drugu kategoriju tih OPG-ova i ljudi koji se bave time. Rijetko ko spada u tu treću i četvrtu kategoriju gdje e, nije određena eutanazija. Pored kritika, članovi Mosta su ističe Grmoja svakodnevno na terenu izravno i konkretno pomažući onima koji su u Slavoniji i Srijemu pogođeni velikim onim nepogodama.